osobno poznavao, nekoliko puta s njim radno surađivao, razgovarao, imao priliku osobno utvrditi njegove stavove, polemizirati, i to dosta oštro, i u stvari uživati u njegovom društvu. Njegove pameti, erudiciji, takvih ekonomista ima malo, ljudi dakle, koji imaju vrlo široko svoje interese, koji nisu fokusirani i usmjereni samo u jedno, jer ekonomija je, ako je prava znanost, multidisciplinarna i veća od života na neki način. Užasno teška i mali broj ljudi konformira kriterije o kojima bi po meni trebalo ispunjavati. Ja ih sigurno ne ispunjavam jer nisam ekonomista, a i da jesam, vjerojatno ih ne bi ispunjavao, bit će mi čijest. I neću nikad zaboraviti jedan razgovor s njim u kojem je vrlo korisno se zalagao za fair play i protiv toga da država u tržišnoj utakmici u nadmetanju među jednakima na bilo koji način utječe na izbor favorita i da predestinira pobjednike. Poštovane dame i gospodo, cijenjeni gosti i uzmanici, pozivam vas na zajedničku